seksist, ali vam moram reći da od jedne stare žene nikakvom šminkom i odjećom ne možete napraviti mladu i lijepu. Politika je težak rudarski posao. Žene neće u politiku jer je to teško, jer ne mogu biti kod kuće sa djecom, jer moraju zapostaviti obitelj. Poznato je da su žene u trenutku neplanirane i neželjene trudnoće u stanju psihološke napetosti. Pitanje je jesu li u tom stanju spremne na kritičan način sagledati sve aspekte takve odluke. Novi zakon o medicinsko potpomognutoj oplodnji ne vraća nas u srednji vijek, jer tada nije ni trebala medicinska pomoć u oplodnji. Žene su u pravilu rađale mlade, zdrave i tako stvarale velike obitelji. Imale su upola manje menstruacija nego današnje žene, jer su trudnoće i dojenje bili prirodna kontracepcija. Neplodnost je bila rijetka. Neprihvatljivo je što u zakonu piše da seksualno nasilje može počiniti pripadnik oružanih i redarstvenih snaga Republike Hrvatske, jer je to izjednačavanje agresora i hrvatskih oružanih snaga. Žene se ne bi trebale upuštati u tjelesno zadovoljstvo prije braka, jer što je postalo učestalo u zadnje vrijeme, kako bi isprobale koji će muž biti dobar. Pazite da tako ne bi postale štrace. Luciju Šerbedžiju vidio sam više puta golu nego moj djed moju baku za cijeloga života. To dijete se ima pravo roditi, svako dijete. Ko smo mi da odlučujemo koje bi se dijete trebalo roditi? Zašto bi dijete bilo kažnjeno zbog zločina koji se dogodio? Znanstveno je dokazano da silovane žene imaju manji postotak pobačaja. Prije 30 godina bilo je nezamislivo da na istom odjelu rade muž, žena, sin ili kćer. Danas ima takvih situacija. To je zato što nam se dogodio feminizam. Patrijarhalni stav više ne postoji. Drugačiji su društveni uvjeti, pa žene predaju na fakultetima, što je nekad bilo nezamislivo. Ova je rođena Čakovčanka, nije udana i nema djece, dakle idealna je za posao koji zahtjeva cjelodnevni angažman. Medicinski je nevjerovatno zatrudnjeti usred silovanja. Pojam silovanja u braku je oduvijek bila čudna definicija, jer se pretpostavlja da međusobne zajedničke radnje sadrže i seksualni odnos. Politika je težak rudarski posao. Žene neće u politiku jer je to teško, jer ne mogu biti kod kuće sa djecom, jer moraju zapostaviti obitelj. Izborite se, budite bolje, pametnije, inteligentnije, lukavije i zaboravit ćete da ste žene, bojat će vas se. Gej orijentacija je osobna orijentacija pojedinca s medicinskog gledališta, a s duhovnog aspekta sigurno je jedan oblik devijacije. Mi smo ponosni da je na red za tu funkciju došla žena, da je osobno poručuje: stajat ćemo uz vas ne kao da si muško, nego kao da si muškarčina. Žena bez djece je kao muškarac bez odsluženog vojnog roka. Ne čudi me s obzirom da ste tako mladi, da ste toliko zainteresirani za seksualni odgoj. Žena vrijedi onoliko koliko djece rodi. Uzrok nasilja je to što je žena radije odabrala da živi sa mužem nasilnikom. Poštujem odluku
odluku suda. Drago mi je što me u ovom postupku osudila lijepa i pametna žena. Pomalo mi je žao što Amerika nije dobila prvu predsjednicu. Već bi je imali da je nisu abortirali. Ajde, primi se posla, a ne lajne. Neće natalitet porast sam od sebe. Udario je samo jedno. Ona je već poslije podne viđena kako hoda gradom. Prekrasno je vrijeme i neka se danas zabave. Neka skuhaju neki vrlo jednostavan ručak, da nisu dugo u štednjak. Volimo da su sestre u pripijenom. Ne kuham i neću, to je ženski posao. Moje da zaradim za kuću i obitelj. Omogućim lijep život, a na ženi je sve ostalo. Hrvatske žene moraju opet početi rađati po 3, 4 ili 5 djece. Inače u nas skoro više neće biti. Ovaj prostor ostaće prazan i na njega će se naseliti neki drugi ljudi koji nisu Hrvati. Jebali vas pederi i lesbe, sve na jedan otok, ko što je rekao pokojni Spajić. Rekao je neka se tamo razmnožavaju i rade što hoće, a ne tu među nama normalni. U gradu je opljačkano 10 obitelji, a iznos je veći od 100.000 kuna. To je isto kao da je silovano 10 žena.